Dobar večer i dobrodošli u Prime Time serijskog broja 373. Ovo će biti jedna hibridna epizoda, kombinacija nešto novosti što su se ipak zbile, te arhivskog materijala, jer evo, Jan je molio da se malo odmori od Prime Time-a, a ne da se mora njime baviti i dok je na moru, pa ću ga evo poštedjeti maksimalno i napraviti epizodu u kojoj se možda više osvrćemo na ono što je bilo prije, nego što radimo nešto novo. Ali evo, nisam ja kriv. Krivi su i ministri, i saborski zastupnici, premijer i predsjednik, jer im je svima završio godišnji, ali ne proizvode nikakve vijesti, nikakve skandale, uhićenja, vrijeđanja preko medija. I znam, svi uzimaju zalet za idućih 15 mjeseci koji će biti pakleni za njih, jer valja će 3 izbore odgulit, pa evo, još se nisu zahuktali. A Jan se odmara, jel tako Jan? Tako je. Eto vidite, i sad da sam zlobna osoba mogao bih zlorabiti ovo i reći da Jan slabo održava osobnu higijenu i tušira se svaki 3. dan. Tako je. Jan vam zapravo mrzi i Bornu i mene, ne slaže se ni s jednim našim stavom o demokraciji, izborima, manjinama, migrantima, jer je plavokosi ibermenš, nacist i obožavatelj Adolfa Hitlera. Tako je. Jan zapravo redovito snima sadržaj za svoj OnlyFans kanal na kojem zarađuje na flamboyantnim ljudima s fetišem na Željku Markić. Tako je. Šalim se naravno, mada ovo zadnje zvuči kao puno unosnija ideja za Jana od rada na Prime Time-u. Jer brat bratu, Jan daje Prime Time-u više nego Prime Time daje Janu. Nije ni Borni ni meni ništa bolje, ali Jan već 6 godina nema slobodan vikend, a pored snimanja, montaže i fotomontaže, daje se u mnogim skečevima i skečićima zbog kojih ga volite i više nego Bornu i mene. Jer on to zaslužuje. Stoga, dame i gospode, evo malo Jana. Koliko ti imaš godina, Jan? 25. Hrvatice i Hrvati, zemljaci, izvanzemljaci. Kad bi vi mogli početi? Može u sutra ili možda u ponedjeljak? Evo još jedna mala sitnica samo. Da, recite. A ljeto je, znate, htio bi otići na godišnji. Na godišnji? Ma može! Slavice! Evo ovaj Dujmović novi, on bi odmah na godišnji, pa daj piši, šta ćemo, 2 tjedna? 3. 3, a? 3. Majmo 4. Dobra večer vama i vašim gledateljima, ma gdje bili? Dobra večer i dobrodošli u 355. epizodu Prime Time-a. Zbog Domagojeve zlovolje, večeras ću ja biti vaš domaćin. Pa da, znači me je zvao Visoki sud časti. Dobro. Zato baš ja nemam nikakve sranja iza sebe. Ok. I onda ti oni lijepo srede, malo sine kurice, ovo ono, poslići, bla bla bla. Tada te Visoki sud časti, kužiš. Aha. A ti ideš na Visoki časni sud. Tada sretno s tim. Evo Parket, pozdravi slobodno naše gledatelje. Kako se zove? Da nam dadne koju kintu, joj. Vaše dijete pokazuje iznimno zanimanje za izazivanje patnje kod raznih vrsta životinja, no u isto vrijeme njegovo znanje engleskog jezika nije tako sjajno kao njegova krvožednost. Pa imamo dobre vijesti za vas, jer tu je DVD i Blu-ray engleski za glupane i lovce Marija Banožića. I'm glad to be in your country again. We have on the all government process, so one of them is helicopters. Kako vrhunsko baratanje engleskim vokabularom, sjajna dikcija, perfektna rečenična konstrukcija. Bome, ministar Banožić je ubio engleski kao Bambijevu mamu. Šta vas muči, gospodine? Slabo vidim na lijevo oko na daljinu. Da. Ajde, vidimo. Ovako, pratite. Tu. Ok. Ovako. To. Ovako. Dobro. I sad lijepo pratite moju bušilicu. I polako, pratite. To! Reko, faljen Bog, oče nadbiskupe. Oče nadbiskupe. Oče. Navijek je hvaljen, dragi Zovica, Božji blagoslov tebi i tvojim gledateljima. Znači, za vrijeme Domovinskog rata vi se niste bavili saboterskim radom? To nije istina. Dok je Vukovar bio u okruženju krajem
Ja sam u Beogradu još čekao da mi jugoslavenska armija izradi žubalo koje mi je bila dužna. Na taj način sam je ja iscrpljivao u pozadini, te svojim saboterskim djelovanjem pomogao pokojnim braniteljima Vukovara. A jesu li vas odlikovali kao branitelja Vukovara? Još nisu, ali nema veze. Ja bih i opet to ponovio i čekao žubalo da pomognem drugima. Kako se zove kuć? Želimirini obroci su humanitarna udruga kojoj sam ja izvršna dodirektorica. Od dobrotvornih priloga kupujemo hranu koju onda vozim u Afriku i sama pripremam pred djecom. Ta jadna afrička djeca nisu nikad vidjela pripremanje nekog jela poput špageta bolognese, gulaša ili sarbe. Prekrasno ih je gledati dok gladni i zadivljeni gledaju u mene dok ja to sve pripremam. Zatim svu tu pripremljenu hranu jedem pred njima jer ta jadna djeca iz Afrike nisu nikad vidjela da se tako dobro i puno može jesti. I tako oni mene gledaju dok ja jedem i sretni su što su prije nego umru od pothranjenosti bar imali priliku vidjeti kako je to kad si pripremiš pun lonac hrane i sam ga pojedeš. Zato se to zove Želimirini obroci. Dobročinstvo mam iz očiju sjeva, draga Želimira. I kako se onaj treći zove, one duge kose, kako se zove? Štihača. I ništa. Kako ništa? Fino, ništa. Znate, nama u nadbiskupiji strahovito nedostaje svećenika. A ko bira, masturbira, a masturbacija je grijeh, pa onda mi ni ne biramo. Tako da primamo sve. Imamo ih desetke sa ženom i djecom. Nekoliko obrijanih pravoslavnih popova, par ovih iz religija bez prepucija i pokojeg svećenika koji zbilja voli djecu. Eto, nek baci kamen prvi koji zbog višeg cilja da ljudi imaju svećenika ne bi progledao kroz poneku nesavršenost ponekih svećenika. Vi ste zapravo stručnjak za naše područje. Da, pa to je sjajno, odlično. Ma to je, fantastično. A ja ih raskrinkavam, tu kod vas. Tu sam kod vas objasnio čitav put okultne oligarhije od Venecije preko Britanije do SAD-a, Sjedinjenih Američkih Država, ali sam u međuvremenu otkrio da su se iz SAD-a, Sjedinjenih Američkih Država, onda proširili po čitavom svijetu i to dirižablima. Kad bi barem selidba u nezasluženi državni stan bila ovako jednostavna kao što je jednostavno poznavanje engleskog jezika u ministra Banožića. Ali zapravo je upravo tako. Dosegnite tu razinu niskosti morala i znanja. On condemnation of Russian unjustified and unprovoked aggression goes beyond the borders of your country. Uz engleski zaglupane ministra i lovca Marija Banožića dođite i vi na razinu znanja B2, koju si je ministar samo procijenio u svom životopisu. Kako se zove kućano? Eto, da. Mi smo bijelačko stanovništvo. Ta djeca su prepoznatljiva. Mi ih vidimo, ona strše na ulici, bodu vas u oči. To su jako lijepa djeca, prekrasna, crna djeca, afrička, reš. Naprosto ih želim pojesti. Mislim, ono što Borna i Domagoj stalno lažu i sebe i vas, kao budite aktivni građani, prosvjedujte, štrajkajte, izlazite na izbore. Da, ne znam je lažu sebe ili vas. Jer i sami znaju da je u giljotinama spas. Laku noć. To vidiš da nisi tako mlad ko što izgledaš da nisi. Šahmat. Hoće da ti pokažem pimpek. Sad kad smo riješili najbolji dio emisije, idemo na onaj malo lošiji, ali bit će bolji čim u njega ubacimo čovjeka koji će opet Ameriku učiniti velikom, nakon što je već jednom učinio velikom, no kako više nije na vlasti, ona opet nije velika. Ali bit će ovome unatoč. Evo je, slika za povijest. Stisnute vilice i naboranog čela bivši predsjednik pozira za zatvorsku fotografiju. Netom prije Trump je stigao u zatvor u Atlanti pod optužnicom s 13 kaznenih djela da je pokušao poništiti rezultate izbora u Georgiji. Tužitelji vjeruju da imaju dobar slučaj i jake dokaze.
Ovo je samo jedan od 4 aktivna slučaja koja do sad nisu pretjerano naštetila bivšem predsjedniku i kandidatu na izborima dogodine. U zatvoru se zadržao 20 minuta i uz $200,000 jamčevine uskoro je bio na ulazu u zrakoplov. What they're doing is election interference. They're trying to interfere with an election. There's never been anything like it in our country before. This is their way of campaigning. And this is one instance, but you have 3 other instances. It's election interference. So I want to thank you for being here. We did nothing wrong at all, and we have every right, every single right to challenge an election that we think is dishonest, that we think it's very dishonest. So thank you all very much, and I'll see you very soon. Thank you very much. To sam vam još prije par mjeseci razriješio, gospodine Trumpe. Bome pozamašna hrpa zlodjela. Ali s obzirom da američki zakoni ne poznaju kaznenu odgovornost kao razlog da to spriječi nečiju kandidaturu za predsjednika, Trumpu ne preostaje ništa nego ići do kraja i pobijediti na izborima. A onda ako već bude osuđen ili u zatvoru, može iskoristiti svoje predsjedničke ovlasti i samo pomilovati se. Da se bar malo više samo pomilovavao, a ne milovao sporno glumicama, ne bi sad bio u ovim problemima. Ali ovo je bila zafrkancija, no sve je izvjesnije da će Trump na listić Republikanske partije, čak i osudi unatoč. To su mu zagarantirali čak i njegovi stranački protukandidati. We are going to take a brief moment and talk about the elephant not in the room. You all signed a pledge to support the eventual Republican nominee. If former President Trump is convicted in a court of law, would you still support him as your party's choice? Please raise your hand if you would. Bome 7 od njih 8 bi ga podržalo. Izbilja ništa od ovih optužnica, pa ni osuda ne može Trumpa maknuti iz glasačkog listića, osim jedne optužbe. One da je sudjelovao u pobuni 6. siječnja 2021. Ta bi mogla biti kobna jer samo su 3 uvjeta da se možeš kandidirati za predsjednika SAD-a. Moraš biti stariji od 35 godina, moraš biti rođen na teritoriju SAD-a i ne smiješ sudjelovati u ustanku ili pobuni. 3. članak 14. amandmana američkog ustava koji je dodan nakon iskustva građanskog rata strogo onemogućuje bilo čiju kandidaturu za bilo koju javnu dužnost ako je taj netko kao javni dužnosnik sudjelovao u ustanku ili pobuni i time se ogriješio o svoju zakletvu na ustav. I Trumpova pobuna prilično je jasno vidljiva, odbio je priznati poraz na izborima, oglušio se na upozorenja vlastitog državnog odvjetnika da nema govora o izbornoj prevari, pritiskao je službenike saveznih država da mijenjaju brojeve glasova, namjeravao je podvaliti lažne elektore, pritiskao je potpredsjednika Pensa da u Kongres ne potvrdi izbore i tražio od svojih saveznika da mu dostave podatke iz glasačkih strojeva i u konačnici okupio je svoje sljedbenike ispred Bijele kuće, a onda ih nahuškao da napadnu Kapitol riječima: ako se vraški ne borite, nećete više ni imat državu. Tako da onih 8 republikanskih kandidata i dalje imaju šanse prismrditi predsjedničkoj utrci, samo ako im glavnog i jedinog konkurenta glave dođe ustav na koji se zaklao još tamo u siječnju 2017. Sad, ne znamo što piše u ruskom ustavu na temu pobune ili ustanka, ali kako vidimo posljedice su puno gadnije od toga da ne smiješ na glasački listić. Пиздец, это беспилотник. Сбили, бабахнуло 2 раза, взорвалось, падает. Ты посмотри, падает. Ovo su dijelovi aviona koji je pao sjeverno od Moskve, a u kojemu je navodno bio i Evgenij Prigožin, šef ruske plaćeničke skupine Wagner. Rusi tvrde da je Prigožin poginuo, kao i ostalih 9 putnika. 1795 napisano na kraju. Avion je letio iz Moskve u Sankt Peterburga. Na internetskoj stranici gdje se može pratiti kretanje aviona iz cijeloga svijeta, uhvaćen je i trenutak kada je nestao s radarskih ekrana. Reutersova snimka pokazuje odnošenje najmanje 3 vreće za tijela s mjesta nesreće. Rusi tvrde da je u nesreći poginuo i Dmitrij Utkin, osnivač Wagnera. Iako još uvijek nema dokaza da je Prigožin doista bio u avionu. A upozoravali smo čovjeka, čak mu savjete dijelili s ovog mjesta. Naravno, Prigožin, ako nakon ovog neuspjeha i ne klone duhom, mogao bi klonuti tijelom, ako vjerovati ovim naslovima. Pa kako bi spasio duh i tijelo, može da se skloni u Vatikan i tamo bude dvojnik Papi Franji, jer ovaj je malo bolestan. A ne bi to bila ni najgora osoba koju je Vatikan ikad sakrio.
Prigožin je pljunuti Franjo, vozit će se u blindiranom papamobilu, to je dobro za sigurnost, a i ova švicarska garda što čuva papu je dosta s tim helebardama, pa će FSB-u biti teško ugroziti Prigožina. Osim ovih papinskih obraćanja s visokog prozora, to ne bih preporučio Prigožinu. Ne kod prozora, Jevgeniji, ne kod prozora, osobito ne visokih prozora, upozorili smo te i ti baš sjedneš kod prozora aviona što leti na nekoliko tisuća metara. Još da saznamo da si čaj pio. Ali to vam je bio Prigožin. Uvijek je opasno živio. Dakako, ovo sve je možda bila i savršena prilika za njega da lažira vlastitu smrt, te uz pomoć jedne od svojih vlasulja i lažnih brada preuzme neki od svojih drugih identiteta. Sad koji točno, nećemo nikad znati. Možda je čovjek spreman i obojati se u blackface. Ili možda ne bi išao tako daleko. Čovjek je beskrupulozan biznismen i ubojica, ali ipak nije spreman spustiti se na razinu hrvatskih celebritija u natjecateljskim televizijskim emisijama. U svakom slučaju, siguran sam da ćemo dojave o viđenju Jevgenija čuti često kao što čujemo one o viđenju Elvisa, Tupaka i Bigfoota i poštenog HDZ-ovca. Eto opet ono na što je neki dan na komemoraciji za Đuru Pericu upozorio predsjednik HDZ-a i premijer Republike Hrvatske Andrej Plenković, dehumanizacija HDZ-ovaca. Toga više danas nema. On je doživio dehumanizaciju komunističkog sustava. Mi danas doživljavamo kao članice i članovi HDZ-a dehumanizaciju članova HDZ-a. Onih koji se bore protiv nas politikom, ili si čovjek ili si HDZ-ovac. Gdje je laž? To ili si čovjek ili HDZ-ovac. Gdje je tu laž? Zbilja ne dehumaniziramo mi vas, nego vi sebe. Pa nismo mi ti koji smo vama oduzeli čovještvo takvim izrazima, nego ste ga vi oduzeli sami sebi svojim dijelima. Prisjetimo se samo nekih. Vi ste sjajan primjer zašto HDZ dominira Hrvatskom. Kad god se neka stranka ili udruga organizira kod nas, HDZ pazi da ima svoje ljude tamo. Ako nema, onda vrbuje vodstva udruga dok ih ne dobije na svoju stranu. Ova gospođa, iznimno zadovoljna HDZ-ovom vladom i HDZ-ovim ministrom, je, gle čuda, i sama član HDZ-a. Čak što više, jedan od kandidata za potpredsjednicu HDZ-a u Zagrebu. Ali to ne utječe na njezinu prosudbu, dakako. Osim toga, baš je divno ovo rekla kako roditelji koji su doveli djecu na tu zimu ne misle na svoju djecu. Kao što misli ona na svoje, jer je ona na toplom i s ministrom. Tu u toj toplini dogovara se dobar život. Samo za sebe, ne za sve roditelje i svu djecu, jer za to ipak treba malo promrznuti vani. Moj problem s tim paketom je što imam osjećaj da nas Andrej i njegov HDZ s tih 21 milijardom pokušavaju zapravo, a što drugo nego podmititi. Da zaboravimo ovo sinom. Ili možda da zaboravimo uhićenja časne sutkinje Šupe. Ili da zaboravimo ovu željezničku nesreću koja je sigurno pridonijelo 32 godine uništavanja HŽ-a od uprava koje su se također uredno popunjavale od njihove stranke. HDZ želi zapravo biti naša monarhija, zbog čeg sjaja, vječnosti i nepobjedivosti ćemo zaboraviti sve zlo koje ta monarhija čini. Ali mi nismo glupi poput Britanaca da to samo tako prihvatimo i ne mijenjamo. Mi sami to izaberemo. Nama ovu monarhiju nitko nije nametnuo. Mi smo je izabrali. Premalo mi vas plaćamo, ljudi, za ovo. Trebalo bi vas plaćati više. Ovakve odluke zaslužuju tisuće, stotine tisuća, može čak i milijune eura. Jer kako si sa 2,5 tisuće eura kupi duševni mir nakon ovakve odluke? Kako čovjek dođe kući pred svoje najbliže i ne pomisli da je govno koje se prodalo za 2 do 2,5 tisuće eura? Kako pogleda sam sebe u ogledalu i ne povrati pri pogledu sam na sebe? 6 mjeseci pune naknade za roditelja njegovatelja koji je ostao bez djeteta nas bi nas kao društvo koštalo 3.585 eura. Pa pijano HDZ-ovsko govno slupa 4 puta toliko u jednoj prometnoj nesreći koju onda još i zataška. Premalo mi vas plaćamo da živite s ovim. Ne bi vam ja bio u koži. Ima ministar pravo. Jedno je što želimo, a drugo je što možemo. Mislim da sudski službenici, djelatnici u pravosuđu, vi i ja
Mi svi sigurno želimo za ministra imati nekoga tko shvaća da je 600 eura plaća nedostojna čovjeka. Ali nažalost, za ministra možemo imati samo Butkovića i slične Butkoviću, koji za 100 eura povišice na plaću od 600 eura kažu da je to korektno. On sigurno sa svojih 2500 eura plaće sigurno zna najbolje o korektnosti. A i ta Europska unija, u kojoj slavimo upravo 10. godinu, daje nam masu para. Ne zato jer vole nas i Plenkija, već zato što smo na dnu Europe, od kojeg nikako da se odlijepimo. A ni nećemo, jer isti taj novac za naš spas najčešće mažnjava baš netko iz premijerove stranke. Tako da razumijem cinizam i rezigniranost premijera. Nije lako biti Johnny Cashov ili Nine Inch Nailsov car carstva blata. To je dar. I zbilja je dar ništa pod milim Bogom raditi, osim tu i tamo kakvu pljačku državnog ili europskog novca, a dobivati izbore. To je dar, rekao bi Boromir. Da počnemo suditi za ratno profiterstvo, pola ekonomije bi moglo završiti u zatvor, jer tih godina, početkom 90-ih, nije se znalo gdje počinje slobodno tržište, a gdje završava ratno profiterstvo. Tada se pekao zanat kojem danas svjedočimo kad ne znamo gdje počinje naftna kompanija INA, a gdje završava HDZ. Samo bi cinični gadovi poput Franje Tuđmana i njegove stranke HDZ-a osmislili zakon o socijalnoj pomoći, socijalnoj naknadi koji uključuje hipoteku na nekretninu. Da bi dobio tu pomoć naknadu. Kakva je to pomoć ako ja založim nekretninu kod tebe? To je zapravo posudba novca. Trebali bi oni kurvini sinovi iz banaka isto reklamirati stambenu pomoć, nenamjensku pomoć. Za riječ kredit. To je ružno. Nazovi to pomoć. I to da je par nekakav novac što daje država, nego 139 eura. Šta da čovjek radi sa 139 eura? Crkne što prije kako bi mu država sjela na nekretninu. Filip Mihalić, HDZ-ov pomladak, HDZ-ovo dijete, HDZ-ova beba, HDZ-ov fetus, HDZ-ov embrio, HDZ-ov spermij. Znam da HDZ-ovce živcira što ih se povezuje sa sinom njihovog stranačkog kolege, iako im je i sin stranački kolega, ali to što je do sada stigao skupiti prijave za pijanu vožnju, bježanje pred policijom, krivotvorenje novca, prijetnje, silovanje, a sad i krivotvorenje COVID testova. Ne znam kako je to odvojivo od HDZ-a. Ako je riječ o duboko iskvarenom krimogenom pojedincu, kako to baš da se vašem filatelističkom klubu priključio? Što je to što kriminalce privlači HDZ-u? Možda je HDZ Andrew Tate za mladunčad željnu uspjeha u životu bez motike. Ali nadajmo se da je ovo kraj njegove karijere. A tek mu je 24 godine. Puno još posla bilo pred njim. Tako mlad da krene u prijevremenu mirovinu, put Remetinca. Nema profitiranja na našem narodu. To je zabranjeno. Ima tko je u ovoj zemlji zadužen za to da profitira na našem narodu? HDZ, da kako. Zato je premijer ovako ljut. Jer HDZ, kao i svaka kriminalna organizacija, ne voli konkurenciju. Na krive ste se namjerili, trgovci. 30 godina kriminalnog iskustva iza njih. Ima tu od sitnih krađa, fizičkih obračuna, velikih krađa tvornice, čitavih budžeta, pucnjave, ratnih zločina, sve do slanja čitave vojske u susjednu državu. Šokiran sam. Ministar, a moguće zapravo premijer sam, jer ministri su, kako smo čuli, priglupi štreberi, znači ministar, premijer, članovi HDZ-a krše ustav i zakonske propise. Pa ovo se nikad nije dogodilo. Osobito ne od HDZ-a. Da bi ministri i premijeri kršili zakone i ustav. Nečuveno! Nakon ovoga sigurno će doći do tektonskih poremećaja. Padat će ostavke. Možda i vlada. Biće izvanredni izbori. Pa nećemo dozvoliti da ovaj naš sjajni zakonodavni i pravni okvir bude narušen ovakvim postupcima. Brižno smo gradili institucije u Hrvatskoj. I one će biti očuvane. Tako nam pomogla sveta imena graditelja naših institucija. Ivo Sanader, Tomislav Karamarko, Milan Bandić, Gabrijela Žalac, Damir Škugor, Tomislav Tolušić, Damir Polančec, Lovro Kuščević,
Rade Buljubašić, Ivan Mravak, Martina Dalić, Josip Protega, Pavo Barišić, Goran Marić, Darko Horvat, Jozo Čurković, Željko Čović, Miomir Žužul, Vlado Zec, Božidar Kalmeta, Milan Kujundžić, Stjepan Fiolić, Petar Čobanković, Slaven Žužul, Dražen Barišić, Krešo Petek, Josipa Rimac, Branimir Glavaš, Mirko Novac, Tomislav Merčep, Nikica Valentić, Borislav Škegro, Zlatko Mateša, Franjo Gregorić, Gojko Šušak, Josip Manlić, Franjo Tuđman i sigurno još neki velikan kojeg sam tu zaboravio navesti. Ali, kako rekao, snažne institucije. Da, te stvari kad se ponavljaju, zbilja utječu na društvo da vas mrzi. Poslije svega toga, zašto nam branite da vas mrzimo? Imamo toliko malo sreće i zadovoljstva u životu živeći pod vašom korumpiranom šapom što pretače iz naših džepova u vaše. I sad bi nam iz osjećaja kontrolirali i branili. Ništa presumpcija nevinosti, odmah na glavačke i stranke, Tolušić i Žalac kao krupne ribe u stranci dobiju suspenziju do okončanja slučaja, a gospođi dovečer se ni hladne metalne lisice na rukama nisu zgrijale, a već je izbačena. I da se nadovežem na gospodina Habijana i njegove poštene i marljive ljude iz stranke, nitko ne spori ni da je gospođa dovečer iznimno marljiva. Zbog marljivosti se i uvalila u nevolje. Ali ima gospodin Habijan pravo, nisu svi HDZ-ovci isti. Postoje dvije vrste HDZ-ovaca. Oni koji su već uhićeni i oni koji će tek biti uhićeni. Ali SMS-ovi do sada objavljeni pokazali su samo ogoljeno, a to je jedina golotinja u njima, kako nam funkcionira država, državni službenici, šefovi državnih poduzeća i generalno govoreći stranka na vlasti. I znam da to nije u interesu HDZ-a, ali interes HDZ-a nije javni interes. Jer HDZ i ne zna raditi za javni interes, pa ga zato i ne prepoznaje i plaši ga se. HDZ zna raditi samo za svoj interes, a on je prečesto u suprotnosti s javnim. Ali nisu to naše realnosti od jučer. To su naše realnosti već dugo. Uključujući i otkad si ti na vlasti, a to je 6 godina. 6 godina si ti kreator naše realnosti, pa otkud sad to slegnuće s ramenima oko siromašne djece? To su naše realnosti. Uvijek spreman i vispren oko toga da nabaci 101 statistiku kako nam je bolje u zadnjih 6 godina njegove vlasti, pa što sad su 80.000 djece u siromaštvu, a? Gdje su nestale super moći, super plenki? Grozna je to cifra. I još gore je vraćat taj novac HDZ-om tajkunu. Ali gledat bijesan narod kako s kukom, motikom, užetom za vješanje i bakljama izlazi na izbore i briše HDZ iz postojanja. To bi platio 52 milijarde kuna da vidim. I znam, rećete da nisam fair, jer što mi jadni mali Hrvati možemo napraviti oko svega ovoga? To je igra velikih igrača. Istina. Ali možete početi izlaziti na izbore. Znate, imamo i mi djecu koja pate i trpe jer su rođeni u državi raspadnutoj od rata, korupcije i strane eksploatacije. Djeca nam se rađaju u rodilištima gdje stropovi otpadaju, a nedostaje doktora i sestara, idu u vrtiće gdje su im odgajateljice preopterećene veličinom grupa i bijednom plaćom. U školama ih čekaju nastavnici s PTSP-om od roditeljskih pritisaka i dugogodišnje potplaćenosti. Na faksu ih obrazuju ljudi što su Borasa za dekana sveučilišta birali. Sa vama djeca žive do 35. godine jer su nestranački prekarijat i ne mogu dobiti stalan posao, a onda ni nepovoljan kredit u stranoj banci za preskupu i premalu nekretninu, koje su preskupe jer bogati strani eksploatatori si te cijene kvadrata lako priušte i kupuju po velikim gradovima i obali. Ali možda još ima vremena. Možda još možete spasiti našu djecu. Izađite na izbore! Nije vama lako u toj hrvatskoj dehumanizirajućoj zajednici i strašno je to. A često čujem od svojih prijatelja koji se vrzmaju po tom nekom državnom i javnom sektoru kako je pred njih za daljnje ili brže napredovanje u karijeri postavljena ponuda, čitaj ucjena, učlanjenja u vašu dehumanizirajuću zajednicu. Tko je u takvoj situaciji žrtva dehumanizacije? Vi ili ti moji prijatelji? Ako nije dovoljan nečiji trud, rad, znanje i zalaganje, nego je to stranačka iskaznica. Nije li to ponižavanje čovjeka, dehumaniziranje, ako ga svedemo na člansku iskaznicu? Ako čitavu njegovu personu suzimo na taj komad plastike? Samo nestaje čovjekovo ponižavanje na tome. Ne, kad se čovjek ponizi i uđe u vrzino kolo s vama, to nije onda besplatno.
Idu daljnja ponižavanja. Stranka ti omogući napredovanje, ali onda traži i od tebe da uzvraćaš to. Pa onda moraš, na primjer, nekompetentne gurati i ne sankcionirati unutar svojeg radnog kolektiva. Jer eto i za njih stranka stoji. Nije samo da takve poput tebe gura. Zažmiri, zataškavaj, postaje čovjekov modus operandi. To je dehumanizacija. Ne ovo ili si čovjek ili HDZ-ovac. Tu dehumanizaciju vi nudite i tražite od ljudi da izaberu između svojeg čovještva ili vaše stranke. Vi ste dehumanizatori. I niste jedini, samo ste otvorili branu za sva moguća nečovještva u ovoj zemlji. Kao na primjer onaj zid na pomorskom dobru kod Dubrovnika. To se ne smije raditi, protivno je zakonima i šteti ljudima koji tu žive duže nego neki bogataški resort tu postoji. Ali što to vas briga? Pa ne držite vi do ljudi, zakona i običaja, kad ste vi odavna dehumanizirani. Samo ima ljudi koji će se tome odupreti, poput mojeg novog junaka, profesora Igora Legaza. Čovjek je uzeo fleksericu i štemericu i sa svojom ekipom odrezao ogradu i porušio zid. Da, napao ga je par dana kasnije zaštitar te tvrtke koja je postavila taj zid, gušio je profesora i prijetio mu smrću. Ali mislim da je profesora to nimalo pokolebalo. Za razliku od mene koji imam bazgu, zovu u korijenu prezimena, profesor Legaz u korijenu ima latinsku riječ lege, zakon. A s takvima se ne zajebavaš. Laku noć.